I evo me u prostorijama Hrvatske kovnice novca i to u ugodnom ženskom društvu i to jedne naše poznate književnice Ivane Brlić-Mažuranić koja je upravo izašla na prigodnim srebrnjacima i zlatnicima. Dobar dan svima, gledate video kanal Numizmatika.net na kojem se bavimo numizmatikom i faleristikom. Možete nas pratiti na YouTubeu, Facebooku, Instagramu, X-u i na TikToku. A isto tako sav sadržaj se prenosi i na portalu Numizmatika.net, to već znate. Ja sam Zlatko Viščević i evo me u Hrvatskoj kovnici novca. Imam izrazitu čast i zadovoljstvo da mogu predstaviti nova hrvatska prigodna izdanja. Radi se o jednom srebrnjaku i o jednom zlatniku koji su posvećeni 150. obljetnici rođenja naše poznate književnice za djecu Ivani Brlić-Mažuranić. Srebrnjak je nominalne vrijednosti 4 eura, a zlatnik je nominalne vrijednosti 100 eura. Dolaze u ovim standardnim plastičnim kutijama Hrvatske kovnice novca, a unutrašnjost je od pliša ili velura i kutije imaju ovaj svileni dio na kojem je otisnuto Hrvatska kovnica novca, Croatian Mint i Hrvatska narodna banka. U sami srebrnjak dolazi i ovaj certifikat na hrvatskom i na engleskom jeziku i na njemu su navedene karakteristike ovog novca. Pa krenemo prije sa srebrnjakom koji je veći pa je i lakši za prezentaciju. Dakle, ovaj prigodni srebrnjak je izdala, odnosno službeni izdavač je Hrvatska narodna banka, proizvođač je, odnosno kovnica je Hrvatska kovnica novca, a autor likovnog rješenja je naš poznati akademski kipar Kuzma Kovačić, inače otac naših kuna i lipa, vrhunski autor i ovo je još jedno njegovo vrhunsko ostvarenje, izrazito lijepa kovanica. Dakle, radi se o srebrnjaku od 4 eura, masa je 31,103 grama, dakle radi se o jednoj unci srebra, promjer je 308,61 mm, a čistoća srebra je 999,9, znači praktički je čisto srebro. Ono što je interesantno ovdje je da je ova kovanica otkovana u kvaliteti polirane ploče, znači ovo je neka razlika u odnosu na prijašnja izdanja do sada. Obod je nazupčan, a izdana količina neće biti veća od 1500 komada, što je dosta manja emisija, recimo kad usporedimo na primjer sa Trsadskim zmajem. I ono što je zanimljivost ovdje, ovo je serijski broj 0001, znači službeno prvi ovaj srebrnjak koji je izdan. Na licu srebrnjaka dominira prikaz stabla i krošnje. Ovdje u donjem dijelu stabla nalazi se jedno malo bitsko biće, mene podsjeća na patuljka, međutim u propisima stoji da je to mitsko biće iz bajki koje je pisala Ivana Brlić-Mažuranić. Desno od stabla je oznaka nominale 4 euro, to smo već komentirali, zapravo bi po pravilima hrvatskog jezika trebala pisati eura, međutim takvi su propisi Europske unije pa onda mora pisati euro. I uz rub kovanice je polukružni natpis Republika Hrvatska. Na naličju kovanice je prikaz lika Ivane Brlić-Mažuranić koja gleda prema naprijed, a tijelom je okrenuta prema desno. Lijevo od lika Ivane Brlić-Mažuranić je oznaka autora KK Kuzma Kovačić, ovu oznaku smo već imali prilike vidjeti na kunama, a desno od njenog lika je godina rođenja 1874. i sadašnja godina 2024. Budući da se radi o 150. obljetnici rođenja, navedene su ove dvije godine. Uz rub kovanice je polukružni natpis, ime književnice, lijevo je Ivana, a desno Brlić-Mažuranić. Kao što sam već spomenuo, likovno oblikovanje ove kovanice je vrlo interesantno, vrlo simpatično. Meni osobno se sviđa osobito ovaj prikaz stabla, prikaz ove krošnje.
Do sada nešto nismo vidjeli, nešto tako slično na hrvatskim kovaricama, a i interesantan mi je koncept zato što, to je ovako jedna malo neobična observacija, da na neki način i stablo, odnosno ova krošnja nekako odgovara i na neki način i frizuri ove naše velike književnice. Lijepo je vidjeti ovako jedno prigodno izdanje i to je recimo prigodno izdanje koje se može poklanjati za akademski uspjeh i lijepo je vidjeti da imamo jednu ženu prikazanu na našem kovanom novcu, konkretno ovu našu značajnu i mnogima dragu književnicu. Da pogledamo kako izgleda zlatnik od 100 eura. On je zapravo u likovnom smislu identičan srebrnjaku od 4 eura. Razlika je naravno u veličini i razlika je u oznaki nominale. Znači izdavač, kovnica i autor su isti. Zlatnik od 100 eura ima masu od 31,103 grama, znači radi se o unci zlata. Promjer je 32 mm, a čistoća zlata je 999,9, znači praktički čisto zlato. Kvaliteta je kao i kod srebrnjaka polirana ploča, obod je nazupčan, a maksimalna količina je 150 komada i to je dosta mala količina, tako da vjerujem da će se ovaj zlatnik vrlo brzo rasprodati. I kao kod srebrnjaka i ovo je prvi serijski broj 001. Sam zlatnik je, kao što sam rekao, u likovnom smislu isti kao i srebrnjak, razlika je u oznaki nominale, međutim sve ostalo je isto, samo što je manjeg promjera. Zlatnik je manjeg promjera i naravno svi motivi su tu manji. S time da kad ovako gledam kakav je motiv i kako je to izvedeno, pogotovo kad se gleda polirana ploča, nekako mi je srebrnjak puno efektniji u ovoj tu priči. To je moj neki osobni dojam. Evo ga. I to bi bilo to. To je sve za danas u ovom videu. Zahvaljujem se na vašoj pažnji. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, ukoliko vam se sviđa sadržaj koji se objavljuje na ovom kanalu, lajkajte video, podijelite ga sa prijateljima, sa svima kojima bi on mogao biti zanimljiv. A isto tako, ako imate bilo kakav komentar, možete ga ostaviti u sekciji za komentare. Kao što sam rekao na početku, sav sadržaj se prenosi na portalu Numizmatika.net, pa svakako posjetite i portal Numizmatika.net. Hvala vam na vašoj pažnji i vidimo se u sljedećem videu. Lijep pozdrav!